Selce je obranjeno. Današnje snimke pokazuju kroz kakav su pakao prolazili vatrogasci i mještani jučer, a i danas, sve dok požar nije stavljen pod kontrolu. Danas je stvarno puno bolje, malo je smanjila bura. Jutros u ranim satima smo podigli 4 kanadera koji su došli posebno za rubna dijelova i rubne dijelove, i tako da je požar lokaliziran. Međutim, još će snage ostati dežurati do potpunog gašenja požara. Vatrogasci koji se od jučer ujutro bore s požarom na području Crikvenice, Bribira i Selca tek su nakon dolaska kanadera mogli na kratki odmor, no nakon odmora vraćaju se na gašenje i nadgledanje požarišta. Jadranska magistrala kod Selca ponovno je otvorena za promet koji je jučer bio prekinut kad se vatra spustila do nje. Bilo je veoma opasno, posebno zbog velikih i jakih udara bure koja je nosila prema kućama. Jedno vrijeme smo imali evakuaciju iz kampa, međutim vatra je zaustavljena, posle su ti turisti vratili, znači nije bilo nikakve opasnosti za naše turiste. Jučer naveče došlo je do panike, nismo znali hoćemo li prespavati ovdje ili ne. Rekli su nam da budemo spremni napustiti kamp, ali da je sve pod kontrolom. Ljudi se sad polako vraćaju, nadam se da je sad sve pod kontrolom i da ćemo moći nastaviti s odmorom. Bomo dopust preživjeli do konca naprej. Vratili smo se danas kad je vatra prestala. Vratili smo se da vidimo je li kamp još ovdje. Vidjeli smo da je, pa smo ostali. U pomoć lokalnim vatrogascima tijekom večeri su stigli i kolege iz Zagrebačke, Karlovačke i Zadarske županije. Na terenu je bilo oko 340 vatrogasaca s 85 vozila, a pomagalo im je oko 100 pripadnika oružanih snaga. Ovako veliki požar ne pamti ni Crikvenica, ni cijela Primorsko-goranska županija. Panika u cijeloj Crikvenici, cijeli grad, Selci, prozori otvoreni, pune kuće, dima, stanovi, to je strašno. Danas je gorjelo i na području sela Pađane kraj Knina, gdje je u vojarni Stara straža prošle godine u požaru eksplodiralo 1800 tona streljiva. Požar je izbio nešto prije 10 sati, a gasilo ga je 12 vatrogasaca s 4 vozila, a ubrzo su im u pomoć stigle i zračne snage. Požar su lokalizirali oko 12 sati. Gorjelo je i na području Tribunja, gdje je oko 12 sati buknuo požar niskog raslinja i trave. Na intervenciju su izašla 9 vatrogasaca s 3 vozila. Požar su lokalizirali nakon pola sata gašenja.